Amra je jedna od mojih generacija. Mogu reći možda najtalentiranija učenica i sa puno ambicije. Od prvog dana svog školovanja ona je uvijek, ne mijenja se. Uvijek želi znati više, želi pomoći drugima. Uvijek se isticala u tome da je pomagala slabijim učenicama u našem razredu. Pomagala je romskoj djeci. I u biti ona se družila sa starijima, recimo sa bakama i sa djecom iz više razreda osnovne škole i srednjoškolcima. Tako da je najbolja prijateljica bila, neki 13-14 godina starija od nje, u ono doba je ona bila srednjoškolka. Da je vjerojatno od nje pokupila tu ljubav prema učenju i knjizi. Jako je ovako bila stvarno veliki prijatelj, ne samo to znanje što je imala za sebe, ona je uvijek to htjela podijeliti sa drugima i uvijek sam se šalila, hoćeš li ti Amra nastaviti mojim stopama, jer zaista imam osjećaj da jako voli rad sa djecom i sa ljudima, inače pomagati i dijeliti to što ima i sa drugima. Ribici pošalji, maši ribici. Amra je bila fenomenalna u svakom predmetu. Stalno je bila hvaljena od svakog nastavnika, razrednog nastavnika. Meni je bila milina doći u zbornicu, samo bih čula pohvale. Amra, znači, tu je i korijen imena od Emir, pa Amra, to je jedna princeza, jedna vladarica. A ona će to, ako Bog da, pokazati kao vladarica svoga znanja. Amra je od svog rođenja u islamskoj zajednici. Ja inače u islamskoj zajednici vodim papire, blagajnu i tako kad sam imala obaveza prema gradu znala sam i čak ostaviti na čuvanje kod vjeroučitelja. Tako da su valjda odatle krenula ljubav prema tome ili u biti zavolila je to svog vjeroučitelja i kroz razna natjecanja došlo je do jednog određenog znanja jer inače planira da bi danas sutra bila profesorica i sama je izrazila želju da bi to svoje znanje prenijela na mlađe i kroz jedan vid druženja. Esselamu alaikum. Alaikum salam. Za početak ćemo zajedno proučiti Fatihu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyake na'budu ve iyake nestaîn. Ihdine siratal mustekim. Siratal lezine en'amte alejhim gayril mağdubi alejhim veleddallin. Amin. Sa svojom religijom sam odrastala, u njoj sam rođena i smatram da svatko tko je rođen u bilo kojoj religiji treba to poštovati i odrastati u onome što su njegovi roditelji također prakticirali. Ove godine pojavila se potreba da meni kao imamu, kao vjeroučitelju se malo pripomogne u radu sa djecom, sa mektebom u islamskom vjeronauku. Ona je napravila jedan lijep program, upitala mene, ja sam se od srca složio. Zatim je taj isti program rada predočila našem vrhovnom autoritetu u Zagrebu, doktoru Aziz Efendi Hasanoviću, koji je, kada je vidio preciznost, ozbiljnost u svemu tome, podržao zajedno sa nama ovdje Amru da bude moja desna ruka i da nam pomaže u radu sa polaznicima islamskog vjeronauka. U ime Allaha, milostivog samilosnog. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo. Islam u biti nije samo religija. To je način života. Islam prožima sve sfere života. Prakticiramo normalan islam. Nismo ultrakonzervativni. Nema nekih naročitih ograničenja. Živi kao sva normalna djeca i mi kao svi normalni ljudi. Moji prijatelji, znači, ako se upitaju za ove razlike što se tiče vjere, su uistinu tolerantni i razumiju, znači, moje odlaske i u džamiju i na molitvu i obveze koje imam prema vjeronauku, učenje arapskog jezika.
uvijek smo joj govorili priznaj ono što jesi i da nećeš imati problema i mogu reći gdje god je išla naglasila je da je muslimanka, nije imala problema nikakvi što se tiče hrane i svega ostalog, nego dapače bila je još i prihvaćena. Nikada me okolina nije izdvajala zbog religije i to je ono što me veseli, što smo kao muslimani, znači vjernici sa drugom vjeroispovijesti u Hrvatskoj izrazito dobro prihvaćeni. Moja obitelj se ne razlikuje od drugih, znači jedina razlika je što smo druge vjeroispovijesti i što možda imamo neke drugačije običaje u odnosu na obitelji u Hrvatskoj, ali mi se zajedno sa svojim prijateljima koji nisu islamske vjeroispovijesti veselimo i dolasku Božića, s njima obilježavamo to sve. Znači možda imam veće tradicije za Božić nego moji prijatelji iz razreda. O drugim religijama učim i u školi i sama sam istraživala, učila sam i na vjeronauku, sad imam priliku podučavati i druge i sve religije smatram, znači nema da kažem da je jedna prava, druga kriva, znači sve religije su prave jer jedan je jedini Bog. Sad kako ga mi nazivamo, to je već drugačija stvar, ali to da pravim neku razliku ne pravim, niti prave ljudi prema meni. Amra je uspjela u tom svemu, ali ona u razgovoru s njom ona se ponaša u skladu sa svojim vršnjacima i nije onako da je umišljena zbog tog svog uspjeha i ponaša se sasvim normalno kao i svi mi ostali. Putujem, nema stajanja. Radijske skupine druge gimnazije Osijek. Sve najbolje joj želim i sigurna sam da će biti vrlo uspješna u životu.